Dragi igrači, dragi izborniče, dragi predsjedniče, Mladene, dragi Perice, Josipa ne vidim danas ovdje s vama, dragi vi svi koji ste bili prisutni uz naše igrače tijekom ovog perioda, šta reći, pa Hrvatskoj ste omogućili da ovih proteklih nekoliko mjeseci živi vaterpolski san. I mislim da ovakva jedna pobjeda, krenuli ste dakle iz Dubrovnika, Zagreba, Europsko prvenstvo, osvojili ste srebrnu medalju, bilo je suza, ali rekli smo da će biti onda na kraju osmijeha što imamo danas. Vratili ste se iz Dohe sa svjetskom medaljom, napravili odličan rezultat i na ponos ste svima nama. Mislim da ni jedna reprezentacija nije ovo zaslužila više nego što ste vi zaslužili. I ako se ne varam, sad smo pričali vašem izborniku ovo 16. medalja sa Hrvatskom. Stoga čestitam i vašem izborniku posebno. A ono što me posebno veseli je da upravo ovi vaši uspjesi i ova zlatna medalja i srebrna medalja će privući toliko djece i mladih u sport. Imat ćemo puno novih i mladih vaterpolistkinja i vaterpolista koji će se nastaviti baviti vaterpolom i to nas izuzetno veseli, da imamo što više broj djece i mladih koji će se nastaviti osvajati medalje. Svega potrasnim nazvišnjima, ja se želim samo u ime svih nas ovdje zahvaliti Vladi Republike Hrvatske, gospodinu premijeru, na svemu što ste učinili za naš sport vezano i za organizaciju zadnjeg europskog prvenstva i onoga u Splitu koji smo igrali pred dvije godine i evo, nadamo se da ćemo se ovdje vidjeti isto i nakon olimpijskih igara. Hvala. Poštovani predsjedniče i suradnici, neću ništa novo reći i ništa pametnije što je rekao kapetan Ivan Krapić. Od srca vam hvala svemu što radite za hrvatski sport, za hrvatski vaterpolo i organizacija europskog prvenstva koja je bila u Splitu i ova koja je bila, rekao bih, uvod koja je bila u Dubrovniku i Zagrebu, koja je bila uvod u ovaj naš veličanstven rezultat, jer smo upravo nakon tog natjecanja smogli snagu i sve ono što je bilo potrebno da napravimo ovaj vrhunski rezultat. Od srca vam hvala za sve što dajete i ja se nadam da će tako biti i dalje, vjerujem to čvrsto, jer hrvatski sport je pokazao mnogo puta da je s dužno poštovanje prema svima jedan od najboljih ambasadora hrvatske države. Hvala vam za sve. Ja vam evo ispred svih nas koji smo danas ovdje i ispred cijelog Hrvatskog vaterpolskog saveza mogu zahvaliti na ovom prijemu, čime ste vi kao i više puta do sada pokazali koliko poštujete i koliko cijenite uspjeh sporta, ove reprezentacije i svih nas u savezu. Ovo što je izborni tucak prethodno rekao, mislim da je bitno za naglasiti. Ova jedna reprezentacija se počela formirati za vrijeme Splita 2022. kroz Dubrovnik i Zagreb, tu se formira njihov karakter, njihova jedna povezanost, njihovo jedno samopouzdanje i to svakako ne bi bilo svejedno da nismo osvojili i zlato u Splitu i srebro u Zagrebu i mislim da je to vrlo ključno da se istorija ovaj rezultat u Dohi gdje smo osvojili zlato. Normalno, vi ste nas u tome podržali i vi i Vlada i kroz organizaciju u Splitu i kroz organizaciju u zadnjem prvenstvu Europe. Ja vam stvarno samo na tome mogu istinom zahvaliti i u želji da nas i dalje pratite. Eto, hvala vam. Poštovani predsjedniče, ministri, potpredsjednici, predsjednice, da pribijamo jednom izuzetnom događaju, nezabilježenom zapravo u svijetu sporta, da neko u 45 dana postane do prvak Europe i prvak svijeta. Da bi se to postiglo, potrebna je jedna sinergija, jedna stručnost, jedan rad koji utjelovljuje, evo, naš izbornik Tucak i ljudi iz Vaterpolo saveza zajedničkim djelovanjem možemo jednom doći dva rezultata i vjerujem da ćemo, kao što reče naša ministrica, i nakon Pariza biti tu. Ali ima, predsjedniče, tu i puno vaših zasluga. Onog trenutka kad ste odlučili podržati malo jače i malo snažnije ekipne sportove, došlo je do toga da mi danas imamo 25 ekipa muških i ženskih iz 8 sportova u našim programima i ovo je zapravo dio tog nastojanja Vlade da se ekipni sportovi i ženski i muški dignu i održe na jednom nivou kakav priliči hrvatskom sportu. I na tom vam hvala. Nadam se da ćemo se još puno puta naći nakon Pariza ovdje.
Dragi prijatelji, dobrodošli u Vladu Republike Hrvatske i zaista mi je izuzetno zadovoljstvo u ime svih članica i članova Vlade, rekao bih u ime cijele Hrvatske, hrvatskog naroda, ljubitelja sporta, ljubitelja vaterpola, od srca čestitati na zlatnoj medalji na svjetskom prvenstvu u Dohi, isto tako i na srebrnoj medalji na ovom europskom prvenstvu kojom je Hrvatska imala biti čast domaćinu u Dubrovniku i Zagrebu. I u ovoj olimpijskoj godini krenuti sa srebrom i sa zlatom mogu samo vrhunski sportaši, vrhunski vaterpolisti, sjajan izbornik, sjajni treneri i kondicijski, ali svi ovi drugi, cijela taktika. I naravno uz potporu naših velikana, ovdje su i Milivoj Bebić, i Ratko Rudić, i Perica Bukić. I ovo govori da je hrvatski vaterpolo, zaista sada je to dokazano od svih momčanskih sportova, najtrofejniji. Ono što se činilo nemogućnim Ivice, da će neko prestići Ratka, ti si uspio, imaš više medalja nego Ratko i Dejane, ja te molim nakon ovoga, nakon ove premijere, krećemo u novi film. Nema druge, veli, premda je Ivica još itekako aktivan, ali ovakav uspjeh je zaista fascinantan. Ona šrauba koja se dogodila u Zagrebu događa se valjda u finalu jednom u 100 godina. Marko, tu je, nisi vidio, ali zato je ova nagrada, ova kompenzacija da ste u takvom polufinalu s Francuzima, u ovakvom polufinalu, u finalu koju ste odigrali sa Italijom i ta silina, stabilnost, sigurnost u sebe, fizičke predispozicije, taktika i ovo Markovo uplivavanje, dakle onu šraubu nije vidio, sad ovaj Italijan nije vidio. Ovo je iznenađujući gol. Neće mu dodati loptu. Prema tome, tako, nismo htjeli dodati, prvo sam to primijetio, ali bilo je izjednačeno, penali su bili čudo i stvarno svaka vam čast, učinili ste cijelu Hrvatsku ponosnom, vaterpolo je prekrasan sport, mislim da je ovo što je ministrica rekla, zaista poticaj mladima da shvate koliko sport znači za vrijednosti, koliko znači za timski rad, koliko znači za prijateljstva, za solidarnost, za jedan zdrav život, a to je ono što bez ikakve dileme vi pokazujete i siguran sam da ste uzor brojnim mladićima i djevojkama koji će zahvaljujući ovoj seriji vaših uspjeha sigurno odlučiti baviti se sportom, a vjerujem mnogi od njih i vaterpolo. Budući da je Pariz blizu, imate šansu, a vidim da ste de facto sada u očima svih favorit i za olimpijsko odličje. Mi bi naravno kao i cijeli narod htjeli da to bude još jedno zlato. Znamo koliko je to teško. Mi smo pokazali kao zemlja da podržavamo vaterpolo, imati dva prvenstva u godinu i koliko 4-5 mjeseci. U istoj zemlji se nije dogodilo nikad. Uglavnom, ako slučajno još neko nešto otkaže, mi smo tu imali sada carte blanche što se tiče organizacije. Osjetio sam koliko su u Splitu prije godinu i pol dana ljudi bili sretni za Europsko prvenstvo u Splitu. Osjetilo se to i u Dubrovniku i to sjajno. Osjetilo se to i u Zagrebu i ja vjerujem da će i vaš doček koji će uslijediti u vašim gradovima danas popodne biti sjajan. Mi smo na vas ponosni, ulagat ćemo i dalje i više u hrvatski vaterpolo, ovo što je Zlatko rekao, u momčadske sportove, tu smo itekako i talentirani i uspješni. Ja vam zaista od srca čestitam, veselimo se olimpijadi u Parizu koja će biti spektakularna, oni su od svih svojih velikih spomenika svoje kulturne baštine učinili olimpijska borilišta, takve olimpijade u smislu ovoga što oni planiraju još po meni nije bilo. I tu prekrasnu tradiciju iz Olimpije koja se revitalizirala 1896. u Ateni, sada 2024. u Parizu u ovakvoj formi, s ovakvom reputacijom, s ovakvim ugledom, hrvatski momčadski sport kroz hrvatsku vaterpolsku reprezentaciju može učiniti i još jednim velebnim uspjehom i vaterpola, i sporta, i Hrvatske. Da. Evo donesu. Evo, ne bih ovo sve uspjeli napraviti.